Dragi naši, dobrodošli na naš novi video i sretan imendan svim barbarama koji slave 4.12. ili 4. prosinca ove godine, a sad vam prepuštam svoju omiljenu i dragu suprugu da nešto kaže o današnjem danu. Dragi naši, danas je, kao što smo na početku rekli, 4. prosinca ili 4.12. kom je lakše tako. I Sveta Barbara je zagovornica ljudi u situacijama opasnim po život. Sveta Barbara je kršćanska mučenica iz 3. stoljeća, koja je prema legendi bila zatočena u tornju, okrutno zlostavljena, te je otac odrubio glavu. Vjernici je zazivaju u situacijama opasnim po život, kad je uskraćena mogućnost ispovjedi i bolesničkog pomazanja, a ujedno je jedna od 14 svetaca pomoćnika u nevolji. Kao i kod tolikih drugih svetaca i mučenika iz prvih kršćanskih vremena, tako i kod Svete Barbare, moramo priznati da znamo jako malo pouzdanoga o njezinu životu i smrti. Već smo upućeni na kasnije nastale legende koje su se plele oko njezina lika. Pri tom je također dobro imati na pameti ono što kaže Hans Hemler, koji je napisao veliku knjigu o svecima, da vjera ima drugo vrednovanje nego razum. Vjera u moćni zagovor svetaca uvrstila je Svetu Barbaru među 14 velikih pomoćnika u nevoljama. Kršćanski puk zaziva je osobito kao zaštitnicu dobre smrti. Znamo koliko je tu svetu djevicu štovao mladi poljski svetac Sveti Stanislav Kocka i osjetio njezin moćni zagovor u svojoj teškoj bolesti. Svetica mu se ukazala u pratnji dvaju anđela, od kojih ga je jedan i pričestio, jer njegov stanodavac, fanatični protestant, nije dopustio pristup katoličkom svećeniku u svoju kuću. Zanimljivo je da su Sveta Barbara za vrijeme ratova, Svetu Barbaru za vrijeme ratova u pomoć zvali artiljerci, i to ne samo katolici, već i protestanti koji donekle zaziru od štovanja svetaca. Njezine uspomene nije nestalo ni u protestantskim zemljama, kad je reformacija zbrisala spomen mnogih svetaca. S blagdanom Svete Barbare povezani su i neki adventski običaji. U nekim našim krajevima stavlja se žito u tanjuriće koje proklija, zeleni se te postaje božićni ukras u kućama i crkvama. Drugdje opet siju pšenicu tek na blagdan Svete Lucije, 9 dana kasnije. U zemljama njemačkog jezičnog područja odrežu na blagdan Svete Barbare grančicu strešnje, stave je u vodu i na toplo, pa ta grana za Božić procvjeta. Tako je Sveta Lucija jedna od adventskih glasnica koja nam navješta Božić, dan u koji je procvao najljepši cvijet na stablu čovječanstva, Isus Krist. To je već navješteno u Starom Zavjetu od proroka Izaije. Isklijaće mladica iz panja Išajeva, izdanak će izbiti iz njegova korijena. Izaija 11. poglavlje, 1. redak. Citat. I Sveta Barbara divan je cvijet koji je procvao na stablu kršćanstva. Legenda pripovijeda kako je bila kćerka Dioskorusa, bogatog trgovca purpurom u gradu Nikodemiji u Maloj Aziji. Otac ju je htio udati za bogatog prosca, kako je bila lijepa. Čuvao je kao dragulj i prije nego je otišao na jedno dulje putovanje, zatvorio je u neki toranj s dva prozora, možda i zato
da ne bi došla pod utjecaj kršćanstva. Kad se vratio, našao je na tornju probijen treći prozor, a na pragu njemu mrski znak križa. Barbara mu je hrabro priznala da je ona dala učiniti oboje. Tri prozora da je podsjećaju na tajno presvetog trojstva, a križ da je podsjeća na otkupljenje. Otac je pobjesnio od gnjeva i predao sudu, gdje je u njegovoj nadležnosti bila podvrgnuta mučenju. Uvidjevši da je djevojka spremna i na najteže tjelesne muke, odlučiše je duhovno poniziti tako da je razodjevenu povedu ulicama do trga. Čuvši njezinu molitvu, Bog stvorio u gradu takvu maglu da se potpuno smračilo. Ne znajući što bi dalje, sudac na kraju odredi da se mučenici odrubi glava. To je izvršio raspamećeni otac. Na povratku sa stratišta, oca je zadesila promjena primjerena kazna. Pogodio ga je grom iz vedra neba i raspršio njegove sažgane ostatke. Grob u koji je mučenicu zakopao mladi kršćanin Valerijan uskoro postade sjecište mnogih hodočasnika koji su se tu nalazili utjehu za svoje duhovne i tjelesne teškoće. Štovanje Svete Barbare širi se diljem Europe. Njezine se relikvije početkom 11. stoljeća Mlečani prenijeli u svoj grad, a zatim u grad Torcello u katedrali Svetog Ivana Evanđelista. Sveta Barbara se zaziva u situacijama opasnim po život, kad je uskraćena mogućnost ispovjedi i bolesničkog pomazanja. U takvim se prilikama upućuje jednostavna molitva. Učini Gospodine da posredovanjem Svete Barbare prije smrti dobijem sakrament bolesničkog pomazanja. Zbog opasnosti kojima je Sveta Barbara izložena, svakodnevno je se prisjećaju mnogi koji rade u teškim i po život opasnim uvjetima. Među njima su u prvom redu rudari, koji joj se kao svoje zaštitnice obraćaju dok se spuštaju u rudnike. Zbog groma koji je usmrtio njezina oca, Sveta Barbara je svrstana među zaštitnike od oluje i požara, odnosno među zaštitnike vatrogasaca. S tim u vezi, na njezinim slikama često zvona kojima se oglašuju opasnosti, tako je postala zaštitnica mljevača zvona. Tu treba smjestiti i topnike, te podsjetiti da se na starim ratnim brodovima skladište streljiva nazivalo Sveta Barbara. A iz mučeničke smrti i Svete Barbare i tojke i drugih mučenika izrastao je život i snaga duha koja je nadvladala svako progonstvo. Vjerujemo da se pomožni kršćanski osjećaj ne vara zazivajući u pomoć Svetu Barbaru. Molitva Svetoj Barbari za dobru smrt. Sveta Djevice Barbaro, kad si svjedočila za svijetu vjeru Isusovu svojom krvlju, onda ti je premilostivi Isus obećao da će oni koji te zazivaju u pomoć biti oslobođeni od nagle i nepripravne smrti. Učini dakle, pomoćnice moja, da se Isus spomene prolivene djevičanske krvi i žarke ljubavi tvoje, te po dobrostivom obećanju svojem ne dopusti da duša moja izađe iz tijela prije nego se očisti prvom pravom ispovjedi i presjetim se oltarskim sakramentom okrepi za put u vječnost. Amen. Evo, dragi naši, to je ukratko bilo to o Svetoj Barbari. Nadamo se da ćete pogledati pozorno taj video i da ćete iz njega nešto naučiti. I da, uskoro se polako se vraćamo na katoličke videe. Koliko budemo mogli, s obzirom da dolazi malena Josipa i malac se uskoro vraća doma i tako. I eto. Da, kroz današnji dan i sutra ujutro najkasnije ide se po mališu. I eto.